Jača skupina, 58-40 srčala je Lara Rojko, pobjednica prve skupine. Ovdje treba biti osjetno brzo, pa će vidjeti kako će trčati Kosadar, Petar Zbanović, tamo trči u stazi 3, do nje je Dudek, Kristina Dudek koji drži drugi rezultat sezone 55-05, a Marija Hrižman ima treći rezultat 55-47, pa Filipović 55-96, Marina Banović ima 56-54, Petar 57-63, ali vodi Anita Banović, Dina Vozinac, ispred Kristine Dunek. Može malo prekrati pljeskom trkačice. Uvijek vidi zašto bude rezultat. Banović je približava cilju. I vidjet ćemo da li će to biti negdje na 53-44. 53-44. Stiže na...